Sigurno da Cedevita je zakinuta iz razloga što većina ljudi još uvijek poistovjećuje Cedevitu kao privatni klub, što ona uopće nije, nego je kao i svi ostali klubovi ustrojena i na takav način participira. Naravno da tu problem seže dosta dalje u problematiku cijelog olimpijskog odbora, u problematiku cijelog športa u Hrvatskoj, da nema pravih parametara kako se nešto treba cijeniti i vrednovati. I dok se to ne postigne, smatram da nikad neće svi klubovi biti ravnopravni. Tako da, ali ono što je dobro za Cedevitu, da ima jednog jakog sponzora, da ima ljude koji imaju viziju i sam taj Cedevitin dom košarke na Velesajmu, taj kompleks kojim se dive i NBA scouti i NBA GM-ovi i u biti jedan možda od najatraktivnijih kampova u Europi, daje nam i za pravo reći, a i stavlja nam jedan teret nama koji smo u klubu, koji radimo u klubu, da što bolje napravimo rezultate i da što bolje radimo s mladima, da jednog dana Cedevita stvarno eksploatira sve to što je uloženo u nju.